Strepi nas u svoje materinsko varstvo i nam pomagaj da bomo po Tvojem slijedu vjesno ispunjavali svoje dužnosti, živjeli po Božjih i crkvenih zapovedi, u danu nosili trpljenje i nastali do konca stanovitni u vjeri i zaupanju u Božju previdnost. Vari nas u Mati, da ne bomo nikoli pokažili mislili. Po sebe sklenimo, da se bomo varovali mlijeko za prvjero, upanje i ljubezen, greho preklinanja i nečistosti, greho jezika i nepošljivosti, greho sovražnosti i vsake podobije. Obljubimo ti, Božja Mati, da bomo posvećovali gospodove dneve. Po Tvoje želji bomo za sprevrnenje grešnikov i mir na svijetu radimo ljudi rožni venec i smo s Božnostju prvih petkov i prvih sobot zadošćevali Jezusovemu i Tvojemu srcu za vse žalitve s katerimi vaju žalimo mi i Bogu od Tvoje misli. Mati Marija, sredica vseh milosti, isprosi nam da bomo stalno živjeli posvećujući Božju milost, ostali zvesti do konca tebi Tvojemu Sinu,